Zahvaljeni Isuse Marija, dragi slušatelji i slušateljice, dobrodošli na valove Radio Marije. Lijep vam pozdrav iz Sarajevskog studija, s vama je Vanja Ivković. Nalazimo se u vazmednom trodnevlju. Veliki četvrtak je, poseban je danas dan. Dan ustanove Svetog Reda i Euharistije. Pa ovom prigodom želimo i svim svećenicima blagoslovljen današnji dan. A vi, dragi slušatelji, probajte otvorenog i poniznog srca poslušati riječi koje nam je pripremio za danas naš suradnik, velečasni Andrija Župarić. Poslušajte njegov kratki meditativni osvrt na Veliki četvrtak. Započeli smo sveto vazmeno trodnevlje, tri najsvetija i najvažnija dana u liturgijskoj godini crkve. Veliki četvrtak, Veliki petak i Uskrs. Ova tri dana treba promatrati kao jedno slavlje. Veliki četvrtak nas vodi do Velikog petka, a Isusova patnja i smrt na Veliki petak su besmislene bez njegovog slavnog uskrsnuća. Sam Uskrs nije moguć bez Velikog petka. Danas se zaustavimo na Velikom četvrtku. Veliki četvrtak je dan ljubavi, dan kada nam je Isus pokazao puninu svoje ljubavi. Prisjećamo se Isusovog dijela ljubavi u noći prije nego što je predan. Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta Ocu. Budući da je ljubio svoje one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I upravo tada Krist Gospodin je odlučio svojim učenicima ostaviti trajni spomen ljubavi. Htio je ostati zauvijek prisutan u ovome svijetu na jedan poseban, nevidljiv način. Iskazuje tri čina ljubavi. Prvo, pere noge svojim učenicima. Drugo, ustanovljuje Euharistiju, svetu misu. I treće, prisjećamo se ustanove Svetog Reda svećeništva. A Isus je znao da mu je Otac sve predao u ruke i da je od Boga izišao te da k Bogu ide. Pa ustao od večere, odloži haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vodu u praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Ovom gestom Gospodin jasno poručuje svojim učenicima, ali i svima nama, kako trebamo naučiti služiti drugima. Kad naučimo služiti, naučit ćemo kako živjeti. I kad naučimo voljeti druge, shvatit ćemo što je istinska ljubav. I kad naučimo pružati sreću i radost ljudima, shvatit ćemo što znači biti sretan i pun radosti. Kakav i koliko samo vrijedan čin poniznosti. On, učitelj i gospodin, pere im noge. Čini ono što su činili robovi. Čini ono što je bio posao najnižeg slugu od svih. I bilo im je neugodno. I imalo je i zašto biti. Možda su se prisjetili učenici svih onih prepirki oko prvih mjesta u Kraljevstvu Božjem, kad im je Gospodin pričao o njemu, a oni se pitaju tko je od njih najveći i tko će koje mjesto u tom Kraljevstvu zauzeti i tko bi mu trebao sjesti s desna. I nakon što im je oprao noge, i sam ih izaziva i poziva: ako dakle ja, Gospodin i učitelj,
vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Prati noge drugima znači voljeti ih, pogotovo kad ne zaslužuju našu ljubav, i činiti im dobro, pa i onda kad nam ne uzvrate uslugu. Prati noge drugima znači smatrati da su i potrebe drugih jednako važne kao i naše vlastite. Oprati noge drugima znači oprostiti im od srca, iako ne kažu žao mi je. Služiti im čak i kad to postane neugodno. Drugi iskaz ljubavi je ustanova Euharistije. Veliki je četvrtak, dakle blagdan sakramenta Euharistije. Večeras slavimo posljednju večeru, čin krajnje ljubavi i predanja. Sve što se u misi događa, tu je zato da nas dovede do Boga. Zato kažemo da je Euharistija srce, središte crkve. Iz nje izviru svi drugi sakramenti. Ona je taj novi savez s Bogom. U ovom sakramentu doživljavamo Božju ljubav prema čovječanstvu, jer primamo najveći dar koji nam je ikad mogao dati. Samo tijelo i krv njegova ljubljenog sina. Duhovna je to hrana na zemaljskom hodu prema vječnosti. Svaki put, slaveći Euharistiju, prisjećamo se posljednje večere, ali i njegove otkupiteljske žrtve na križu. Iako je Euharistija ustanovljena na posljednjoj večeri, ona se ne može svesti samo na hranu. Svijetu bi bilo lakše preživjeti bez sunca nego bez svete mise. Ova izjava možda zvuči krajnje nerealno, ali došla je od mistika, svećenika kapucina svetog Padra Pija iz Pietrelcine. Definitivno, on iznosi istinu koju je otkrio svojim dubokim intimnim odnosom s gospodinom u Euharistiji. Da bi svijet opstao, sveta je misa bitna i beskrajno vrijednija od sunca ili bilo čega drugog. Danas, dok slavimo blagdan ustanove Euharistije, dopustite mi da podijelim s vama priču koja ilustrira ovu istinu. Priča dolazi od jednog drugog svećenika Roberta de Grandis. U jednoj od svojih knjiga zapisao je: NASA, američka svemirska agencija, eksperimentirala je s posebnim tipom fotoaparata koji su mogli vidjeti razinu energije u ljudskom tijelu preko monitora. Ova se energija pokazuje kao aura oko tijela. Aura je u parapsihologiji i spiritizmu diskretno, jasno, blistavo polje zračenja u više boja koje okružuje osobu ili objekt poput plašta ili aureole. Nasin interes za eksperiment bio je istražiti učinke svemirskih putovanja na astronaute u orbiti. Eksperimentirajući u bolnici, otkrili su da kada osoba umire, aura, energija oko tijela je sve tanja i postaje sve tanja i rjeđa dok osoba ne umre. Znanstvenik koji je provodio ovaj eksperiment u bolnici i njegov suradnik bili su iza dvosmjernog zrcala. Fotoaparatom su mogli vidjeti drugog muškarca kako ulazi u sobu sa svjetlošću koja mu dolazi iz džepa. Tada je čovjek izvadio iz džepa predmet i učinio nešto tako
da je u kameri cijela soba bila ispunjena svjetlošću, a kroz kameru više nisu mogli vidjeti što se zapravo događa. Otrčali su u sobu vidjeti što je uzrok tolikom svjetlu u njihovoj kameri. Otkrili su da se umirućem čovjeku dijelila sveta pričest. Poslije su svojim fotoaparatom mogli vidjeti da je aura oko njega bila svjetlija. Iako u 50. godinama znanstvenik koji je provodio eksperiment odlučio je postati svećenik nakon što je tomu svjedočio. Euharistija je živi i snažni sakrament. Crkva ima bezbroj euharistijskih čuda koja dokazuju ovu istinu u svojoj 2000. godišnjoj povijesti. Jer doista Isus je uistinu prisutan u Euharistiji. Iako pod prilikama kruha i vina, on je stvarno prisutan jer je na posljednjoj večeri rekao: ovo je tijelo moje, ovo je krv moja. Prva žena naučiteljica crkve, koja je živjela u 16. stoljeću, sveta Terezija Avilska, jednog je dana čula kako netko govori: da sam barem živjela u Isusovo vrijeme, da sam barem vidjela Isusa, da sam bar razgovarala s Isusom. Na to je ona odgovorila: ali zar nemamo u Euharistiji živog, pravog i stvarnog Isusa prisutnog pred sobom? Zašto tražiti više? U svetoj pričesti je prisutan među nama. Stoga nema potrebe ići tražiti negdje drugdje, negdje tamo daleko. A jedna druga svetica, redovnica, karmeličanka, koja je imala nadimak Isusov cvjetić ili mali cvijet, a što govori o nježnosti, blagosti i čistoći njezine duše, istog imena sveta Terezija, ali od djeteta Isusa, ili kako je sebe nazivala malenom, koja je živjela koncem 19. stoljeća i umrla sa svega 24 godine, postala je redovnicom da bi spašavala duše i molila za svećenike, kako je sama izjavila, razmišljajući o Euharistiji, zapisala je: Isus ne silazi s neba svaki dan da ostane u zlatnom ciboriju, nego da nađe drugo nebo koje mu je neizmjerno milije nego prvo. Nebo naše duše, načinjeno po njegovoj slici, živi hram presvetog trojstva. I kao treći iskaz ljubavi, ustanovio je sakrament svetog reda. Dakle, na veliki četvrtak Isus je ustanovio svećeništvo. Stoga je danas i dan svećenika. Kroz službu svećenika, Euharistija se slavi sve dok Gospodin ponovno ne dođe u svojoj slavi. Postoji intimna i nerazdvojiva veza između Euharistije i svećeništva. Nema svećenika bez Euharistije i nema Euharistije svete mise bez svećeništva. Tri je godine Isus oblikovao apostole kako bi njegov autoritet bio njihov autoritet. Zaista, zaista kažem vam, tko primi onoga kojega ja šaljem, mene prima. A tko mene primi, prima onoga koji je mene poslao. I ove noći učinio ih je svećenicima kad je nad kruhom i čašom izgovorio riječi: ovo činite meni na spomen. Važno je spomenuti kako se svećeništvo ne bi trebalo odnositi na čast i ugled, niti na moć i dominaciju, nego bi sve trebalo biti u skromnoj službi. Zapovjed vam novu dajem:
ljubite jedni druge. Kao što sam ja vas ljubio, tako i vi ljubite jedni druge. Koje li opomene onima koji imaju vlast u crkvi i upravljaju podređenim osobama? Dakle, položaj i autoritet u crkvi nisu za prestiž i dominaciju nad drugima, već za ponizno služenje u ljubavi. Tko hoće da među vama bude najveći, neka vam bude poslužitelj, i tko hoće da među vama bude prvi, neka vam bude sluga. Kad god slavimo svetu misu, uvijek se prisjetimo da ona jest i treba biti najprije slavlje ljubavi. Božje ljubavi prema nama i naše ljubavi jednih prema drugima. Štola i ručnik naslov je knjige koja sažima poruku talijanskog biskupa Tonija Bela, koji je umro od raka u 58. godini. Na veliki četvrtak 1993. godine, dok je bio na samrti, diktirao je pastoralno pismo svećenicima njegove biskupije. Pozvao ih je da ih vežu štola i ručnik. Štola simbolizira sjedinjenje s Kristom u Euharistiji, a ručnik simbolizira sjedinjenje s čovječanstvom služenjem. Svećenik je dakle pozvan da se u Euharistiji sjedini s Gospodinom i s narodom kao njegovim slugom. I na koncu, dragi slušatelji, slijedeći Krista Gospodina na njegovom spasenskom putu, pitanje svima nama: hoćemo li ikada naučiti voljeti onako kako je Gospodin volio? Hoćemo li ikada shvatiti da smo okruženi velikom tajnom i ljubavlju Boga, koji je s nama i među nama do svršetka svijeta? A najbolji način i pokazatelj da smo shvatili i razumjeli ono što je rekao, bit će preusmjeravanje i okretanje pogleda od sebe na i prema drugima. Stavljanje sebe u službu drugih. Ovo je lekcija današnjeg dana, lekcija je to za sutra, ali i lekcija za čitav život.